Kako su došli uopće, krenuli su znači poslovanje, vaš otac Frane i Darko Paviša u jednoj maloj radionici pa onda ljudi kažu da je to nekakav ono, kao američka priča iz garaže do... do, do... Je, to je priča američka, to je doslovno priča. Zašto i kako su uopće završili u, u strojima za održavanje cesta? I jedan i drugi su strojari, I jedan i drugi su inženjeri strojarstva i oni su završili, u strojima za održavanje cesta su završili na temelju potražnje. Ali u vlastitom biznisu su završili na, te, na temelju toga da su htjeli pokrenuti nekakav svoj vlastiti biznis. I njihov početak 90. godine, prvi 6. 90., što znači da nam je sad 30. godina, jel? prvi 6. 90. je počeo kao idemo mi pokrenuti nešto svoje, a budući da smo jedni drugi inženjeri strojarstva idemo pokrenuti nešto što je u strojarskom dijelu. I oni su počeli sa jednim strojem doslovno u garaži um, i njihov prvi nekakav biznis je bio zapravo popravljanje izrada dijelova za poljoprivredne, poljoprivredne strojeve, jer očito nalazim se u poljoprivrednom, ne. poljoprivrednom kraju. Um, međutim, vrlo brzo nakon toga, kako je i počeo rat, um, njima su pristupile kompanije koje su se bavile i dano danas se bave održavanjem prometnica i održavanjem vodotokova njima su trebali rezervni dijelovi za većinom uvezene strojeve koje je onda bilo vrlo vrlo teško nabaviti iz ulaza bilo zbog ograničenja e, mogućnosti e, transfera valute ili zbog općenito sankcija koje su vladale i tako dalje i onda su uh, oni krenuli u izradu rezervnih dijelova prije svega za strojeve za održavanje cesta i vrlo brzo nakon toga shvatili ok, ti neki strojevi su zapravo relativno jednostavni i bi mi ih mogli razviti i tu je počela priča sa, sa razvojem vlastitih, vlastitih strojeva. Negdje otprilike 1993. 1994. su nastali prvi stroje. I to je sve došlo do toga da ste vi tamo negdje otprilike prošle godine u ovo vrijeme otvorili tu novu halu, preseli dio proizvodnje u nju. To je bila prilična investicija, tada sigurno niste imali na umu situaciju koju smo sada, znači korona, zaustavljanje. Kakvi su planovi bili tada i kakva je realna situacija danas? Bez pa dana mi smo prije svega, mi, mi uvijek svakih otprilike pet šest godina prolazimo kroz nekakav veći investicijski ciklus, osim na svake godine imamo neke redovne investicije u iznosu do nekakvih miliona eura, ali otprilike svakih 5-6 godina zbog širenja, zbog rasta, moramo investirati u proširenje, proširenje naših proizvodnih kapaciteta, u, u razvoj novih proizvoda i tako dalje. Tako da smo mi 1994. pa 2000. pa 2004. 5. i 6. onda 2011. i evo sad moram priznati, evo možda malo i kasnimo počeli smo 2019. Uh, kad smo krenuli 2019. taj ukupan, zapravo je to ciklus koji je počeo već 2018. Ukupna vrijednost tih investicija iznosi 11 milijuna eura. Zgrade su negdje otprilike trećina toga, znači sami proizvodni pogoni su negdje trećina toga, ostalo su novi proizvodi i, i tehnologije. I normalno kad smo počeli 2018. nismo mogli naslutiti da bi se mogla dogoditi trenutna situacija. Iako moram priznati, ona nije imala drastičan utjecaj na nas, zašto zato jer naši su kupci prije svega, prije svega vrlo stabilne kompanije jer je održavanje cesta znači čišćenje cesta čišćenje od snijega pranje cesta i pranje urbanih površina čišćenje urbanih površina zapravo vrlo stabilna, stabilna stvar koja nije toliko pod utjecajem krize jer, bez obzira da li imate vani krizu ili ne, ceste moraju biti prohodne, gradovi moraju biti, moraju biti čisti. E, međutim, to ne znači da, da naši kupci ne mogu rastegnuti te budžete umjesto kupiti ove godine, kupiti nešto iduće godine itd. Međutim, budžeti za ovu godinu, za 2020, to su zapravo definirani 2019. Da, znači, još se nešto vrti. Ali da li ih Da li osjećaj smijen, da, na... da, pogotovo, pogotovo uh, ono što mi zovemo komunalni sektor, a to su u biti uh, bilo, bilo kompanije u vlasništvu gradova ili općina ili sami gradovi i općine, ovisno o tome ko kupuje, to je sad ovisno o državi, ovisno o organizaciji njihovoj, da osjetili smo pogotovo kod onih manjih da su se budžeti smanjili za nekakvih 20 do 25%.